Istaknuo bi tri važne sposobnosti koje ćemo pojačati dolaskom ovih vozila, a to su borbena moć, zatim balistička zaštita i mobilnost. Što se tiče borbene moći, ona će biti ojačana ovim vozilima. Samo vozilo opremljeno je sa topom od 25 mm, zatim koaksijalnom strojnicom 7,62 mm i protuoklopnim raketama TOV-2. Ovo vozilo je 30 tona teško, dok sovjetska vozila su 15 do 20 tona i ne omogućavaju takvu zaštitu. Također, istaknuo sam isto poboljšanu vatrenu moć. Ova vozila mogu djelovati u svim vremenskim uvjetima, danju i noću. Dakle, magla, slaba vidljivost usred dima, svega što je moguće na ovome bojištu, i zbog toga ima prednost naspram određenih sovjetskih vozila.